Ej, bok svima, ja sam Anđa. Danas je veliki dan za mene, zato što sam uspela sići sa trećeg kata sa bocom šampanca u ruci. E sad, to je velika stvar za mene, zato kaj prije nisam mogla hodati niti sa maskarom, a da ne gubim ravnotežu. Ali, kako se to kaže, prilika čini lopova, ne znam kako bi to ono drugčije prepričala, kada moraš, onda možeš. Odlučila sam ove godine ne ići na more u Hrvatsku, tako da odlučila sam da mi je vrijednije ostati sama doma i prisiliti sebe na totalnu samostalnost. Tata mi je otišao na more, sin mi je u Sloveniji i vesela sam se tome ko ono malo dijete. I znate kaj? Sve uspjeva. Jučer sam narezala sama krastavac, paradajz, danas sam se skuhala ručak, oprala sam suđe, sve sam uspjela. Ono što je, što uvijek za mene radio zadnjih nekoliko godina moj tata: pazi, razbit ćeš, budem ja, nemoj ti nosit, razbit ćeš, budem ja, nemoj ti ovo, ono, budem ja. I to sam već govorila o jednom prije videu, kako u njegovoj ću glavi uvijek osta dijete. Isto kao što ja se zezam i govorim svom sinu: moja biba, a frajer ima 192 i 18 godina za mjesec dana. On će meni uvijek biti beba. Tako i moj stari mene vidi kao svoje dijete za koje se treba brinuti. Malo prije me nazvao i rekao mi je da bi bilo dobro da izvadim smrznuto meso iz hladnjaka, jer ga onda mogu i sutra odmah baciti na tavu ili ispeći, pripremiti, a ne čeka da se odmrzne. Da sam rekao: tata, ja imam skoro 45 godina, ono, živjela sam sama cijeli život, mislim od 20. živim sama, imala sam, ono, sama sam bila sa svojim djetetom, kaj tebi? On kaže: da, imaš pravo. Ali nije u tome toliko bitno kaj on misle, nego ja sam pokušala tu priču. Puno je lakše biti servirana, puno lakše. I tako kad sam kretala iz stana s tom bocom šampanjca, jer idem na rođendan, onako mislim si, kako bi bilo super da sad naiđe neki susjed i da mi lijepo odnese dole ovu bocu šampanjca. I onda razmišljam, pa mogla bi putem dok idem tamo snimiti video. A koja je tema? Pa snimit ću video o tome da sam donijela sama šampanjac dole. Ups, onda fakat moram donijeti dole šampanjac, inače video nema smisla. Dakle, moje oslobođenje, tjedni mog oslobođenja su počeli jučer, osamostaljenja. Evo, recimo, ja slavim osamostaljenje, veliko osamostaljenje. Iskužila sam odjednom: ajme, ja mogu puno više stvari nego što sam sama vjerovala. Zato što ne moram, uvijek će to neko mi pomoć. I sad planiram jedan put na kraj svijeta gdje me niko ne zna, potpuno sama, eventualno sa mojom čibavicom, koja je tako šatka. Vidite kako se lijepo uredila. Tako da budem samo Anđa, a ne Anđa koja treba pomoć, ili jadna Anđa kako ona hoda. Sad me isto malo prije nazvala frendica,
kužite, kada ste javna osoba, makar to meni zvuči kao javni zahod, ono svi mogu pišati srat po tebi, ali kada te ljudi znaju, svi oni imaju neko mišljenje kako je meni. Ok, ali kada tog onak tisuće i tisuće ljudi generira, naravno da sam negdje u procesu ja popušala to i prihvatila to kao svoju istinu. Sad me malo prije zvala frendica i kaže, dobila sam poruku od svoje frendice koja mi je rekla, joj, videla sam te s Anđom u Dubrovniku, jadna žena, kako ona loše hoda. I ona kaže, kaj je tebi, čovječe, prilog je bio, sjedili smo na prilogu. Da, znam, ali njoj je jako loše. Kužite kako je zanimljivo, ona nije primijetila da ja imam predivnu haljinu, da lijepo izgledam, da onak, da super držim za svoje godine. Ne. Ona ima sliku o meni kao toke već, ona mislim. I naravno, to je opet ta tema. Ljudi će misliti ono što oni misle. I isto tako, mene kad neko vidi sa štapom, recimo, svaki taksist, svaki put kad koristim usluge taksija, prvo pitanje, pa kaj se dogodilo, Anđa? Srećom, toliko sam sazrela da ja sad jednostavno kažem, ne želim o tome govoriti. Jer fakat ono, ne želim. Nikad neću biti bolje ako ću svaki dan vama ponavljati priču. Da, kužim. Jer niko nema koristi od toga da ja nabrajam svoju bolesničku anamnezu i vraćam se konstantno i konstantno afirmiram šta je bilo. Danas ja živim ono kako sam mislila jučer i prije. Dakle, današnja slika mog života je odraz mojih prijašnjih misli. Ja danas kreiram svoju budućnost. Kužite, u tome je fora. I odlučila sam si sjesti u svoju snagu i ono, ne, mogu 2 tjedna biti potpuno sama, ne treba mi pomoć. Neću živjeti na naručbi hrane, nego ću si kuhati. Isto kao što sam si kuhala cijeli život. Na kraju krajeva bila sam udana za kuhara. Onak, dobro kuham, faka dobro. Ostalo, bila sam i na Masterchefu, iz kojeg sam ispala samo zato što nisam mogla više kontrolirati svoju desnu ruku i nisam mogla narezati namirnice baš na jednoj torti sam ispala. Rekao mi je dragi pokojni član Andrej Barbieri, rekao je, znaš, možda je tvoja tort bila najukusnija, ali nažalost zadatak je bio točno da izgleda kao torta koju smo vam dali za primjer. Uglavnom, nisam htjela sad pričati o tome kako super kuham, ali ovo je video o tome da kad moraš, možeš sve. Ograničenja si mi sami postavljamo, povjerujemo u njih. Puštamo ljudima da nam zrcale svoja ograničenja i uvjeravaju nas da isto tako nešto mi ne možemo zato što su oni povjerovali da se to ne može.
i ljudi non stop konstantno traže potvrdu, potvrdu za svoje neuspjehe, potvrdu za svoje odustajanja, nekakav, kak bi rekla, opravdanja, zapravo ne potvrdu, nego opravdanja za ono što, od čega su oni digli ruke, a da, to se ne može. I super! 99% ljudi na svijetu je tako, ali ja neću više to biti. Tak sam to odlučila. Evo, to je video o tome. Danas je prvi dan mojih tjedana oslobođenja. I sad ću popit taj šampanjac da nazdravim sebi za ovaj divan uspjeh danas. Vidimo se sutra. Bok!